Hej ti, da ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Jednog maglovitog jutra, dok su oblaci prekrivali nebo i kapljice rose se nježno spuštale niz lišće, stari djed je krenuo prema svom vrtu. Djed je uživao raditi u svom vrtu, neumorno kopajući, sadeći i zalijevajući. Ali njegov vrt nije bio kao on iz bajki, s raskošnim biljkama i cvjetnim stazama. Bio je to skroman, prosječan vrt, iz kojeg su djed i baka jedva preživljavali zimu, snalazeći se s onim što su uspjeli uzgojiti. No, jednog dana djed je odlučio zasaditi repu. Uzeo je sjeme iz stare kutije i krenuo prema bašti. S nekom tihom nadom u srcu imao je osjećaj da će baš ovog puta njegova bašta izgledati kao u knjigama, bogata povrćem i voćem, i da će im donijeti obilje kakvo nikada nisu imali. Zasadio je repu i svaki dan je s ljubavlju brinuo o njoj. Zalijevao je i razgovarao s njom, kao da je to bilo nešto posebno. Jednog dana, nakon što su dani i noći prolazili, djed se spremio i krenuo u vrt da obavlja svoje svakodnevne obaveze. Ali kada je prišao ogradi, ugledao je prizor koji ga je ostavio bez daha. Pred njim se nalazila repa, ali ne bilo kakva. Bila je tu ogromna repa, najveća repa na cijelom svijetu. Stajala je kao div među ostalim biljkama, ponosna i čvrsta. Djed sav sretan jer se njegov trud napokon isplatio. Pomisli, jedva čekam da pokažem baki, ona će biti sretnija od mene. Ova repa je dovoljna za cijelo selo. Uzbuđenje mu je zagrijalo srce, a na licu mu se pojavio osmijeh. Približio se repi, čvrsto je uhvatio za vrt i počeo vući, uvjeren da će bez problema izvući svoj divovski plod. Ali repa se nije micala. Djed je povukao još jednom, ali repa je ostala zakopana, kao da se prkosno držala za zemlju, čuvajući svoju tajnu. Shvativši da sam ne može pobijediti tu silu, djed je pozvao baku. Baka je bila mudra žena, nosila je osmijeh u očima i snagu u rukama. Uhvatila se za djeda, djed za repu i zajedno su pokušali još jednu. Povlačili su, trzali, ali repa je kao zakopana ostala u zemlji, skrivena u svom tajanstvenom svijetu. Kao da im je govorila, moju snagu ne možete navladati sami. Osjetivši da im treba dodatna pomoć, baka je pozvala unuku, veselu djevojčicu koja je uvijek nosila cvijet u kosi. Kada je stigla, unuka se čvrsto primila za baku, baka za djeda, a djed za repu. Svo troje su svom snagom povlačili, ali repa je prkosila njihovom zajedništvu. I dalje je stajala zakopana u tlu, nepopustljiva, kao da čuva tajnu koju nisu mogli odgonetnuti. Tada se unuka dosjetila psa Žući, svog vjernog prijatelja, koji je veseo trčao oko njih. Žučo je zgrabio unuku, unuka baku, baka djeda, a djed repu. I svi su zajedno započeli novi pokušaj. Povlačili su, potezali, ali repa je i dalje odolijevala, poput stražara ispred nečeg što
što se ne želi otkriti. Njihovi su napori ostali uzaludni, a repa je šutjela u zemlji. Žučo je tada zavijao prema nebu, dozivajući macu. Maca je bila mudra i oprezna. Promatrala je situaciju sa visine kao da razmišlja o značenju te nepopustljive repe. Kada se konačno pridružila, uhvatila se za Žuču, Žuču za unuku, unuka za baka za djeda, a djed za repu. Ali i tada je repa ostala nepomična, kao da želi poručiti da snaga nije jedina stvar koja otkriva tajni. No, maca se sjetila malenog mišića, najmanjeg, ali možda najhrabrijeg među njima. Miš je došao, stao na stražnje noge i uhvatio se za macu koja je držala Žuču, a Žuču unuku, unuka baku, baka djeda, a djed repu. Povukli su zadnji put kao jedno biće, svi su udahnuli istu nadu i repa se napokon izdigla iz zemlje. Dok su gledali u ogromnu repu, djed, baka, unuka, Žučo, maca i miš shvatili su da tajna nije bila u repi, nego u njima samima. Repa im je pokazala ono što često zaborave, da se najveće prepreke ne savladavaju silom, već zajedništvom. Shvatili su da je ponekad potrebno više od snage. Potrebno je razumijevanje, povjerenje i vjerovanje u one oko nas. Stoga ne zaboravi. Repa je bila samo simbol, skrivena poruka da najveće stvari u životu zahtijevaju srce puno podrške, prijateljstva i zajedništva. Bez te tajne ni najmanji korijeni ne bi popustili, a bez njih ne bi ni otkrili istinsku vrijednost onog što su zajedno postigli. Zanimljiva priča, zar ne? Da li znaš gdje su skrivene velike želje?